Posjeti kod šolskih sestara Franjevka Krista Kralja u Mostaru. Lijepo pozdravim sestru Lidio, hvala Isus i Marija. Uvijek Isus bio hvaljen. Drago mi je, bih vas zamolio da se nam ukratko predstavite kako vas je Bog pozvao u duhovno zvanje. Evo, ako najprije srdačno pozdravljam sve gledatelje vaše televizije u Sloveniji i evo, jedan poseban pozdrav dragim prijateljima koji dolaze u Međugorje s kojima se susrećem. I isto tako jedan poseban pozdrav našim školskim sestrama Franjevkama u Sloveniji, jel, odakle smo mi i potekle. Dakle, evo, ja sam sestra Lidija Glavaš i rođena sam tu nedaleko odavde, 30 km u mjestu Drinovcima. I u toku moje srednje škole, ja sam osjetila Božji poziv. Naime, ja potječem iz jedne obitelji, kao što su to bile manje više naše katoličke obitelji ovdje u Hercegovini, koje su ukorijenjene, usidrene u Bogu, u moliti, u pobožnost, dakle, u pobožnost dragoj Gospi i vjerni svojoj katoličkoj crkvi. I ja sam jedna od tih i ne znam, u toku srednje moje škole, gdje kad sam bila na Širokom Brijegu, stanovala sam u đačkom domu, i kako je Širokobriješka crkva blizu, a Gospa Širokobriješka, tako smo rado mi, djeca iz doma, dakle srednjoškolci, išli smo u crkvu i molili krunicu i tako. I ja sam tada osjetila u svojoj duši poziv da bi ja rado bila sestra, jer su i sestre Franjevke gore na Širokom Brijegu. Gledajući te sestre, njihovu jednu spontanost, jednu vedrinu, a sama sam po prirodi tako nekako živahna, meni je to tako privlačilo, taj jedan njihov život u jednostavnosti, bez nekoga prevelikog, jednostavno tako kako dođe dan, prihvaćaju ga. I ja sam sama to poželjela. Dakle, sam to saopćila svojim roditeljima, mojoj obitelji. Njima je to bilo drago, a s druge strane su rekli, pa ti si tako živahna, vesela, hoće li to sestre tebe tako prihvatiti, možda će oni reći, nama treba jedna skromnija, jedna nekako poniznija, ne tako vesela, ali ja sam jednostavno to tako odlučila. I Bogu hvala, evo život je prošao, ja sam 71. u siječnju se javila u samostan naših sestara, koje je bilo tada sjedište u Bijelom polju u Potocima, tu pokraj Mostara. I kako sam tada došla, Bogu hvala za taj dar zvanja. Za taj dar zvanja koji je potakao iz moje obitelji i Bog je milosrdno pogledao na moju obitelj i pogledao na mene i dao mi taj dar. I evo, do danas nekako idem tim putem i radosna sam. U stvari sam radosna. Nije nikada bilo da sam rekla, Bože, zašto si me pozvao?
Zašto si ti to bacio svoj pogled na mene i ja ostavila ne znam koga, ne znam što, jednostavno kako sam pošla, tako je to išlo naprijed. Dobro se sjećam moga oca za prve moje zavijete. Moj tata je rekao mene ovako: Čerjo, zavjetovala si se na godinu dana, pa ako te stave, ne znam, i u frižider, ti trebaš izdržati, a nakon godinu dana odluči. Tako je to i moj otac govorio, ne okreći se naprijed, već uvijek naprijed, ne natrag, već uvijek s Bogom naprijed. Vrlo lijepe riječi. Da, tako je bilo. Ja. Sada bih vas zamolio da nam predstavite povijest provincije i povijest družbe školskih sestara, sestara Franjevki Kristosa Kranja. Vidite kako je to lijepo da vi iz Slovenije dolazite ovdje da nas o tome pitate. Jer naše srce i naša ljubav je odozga baš prema ovom narodu potekla. Dakle, 1843. godine u Gracu je bila zajednica sestara Franjevki, koja je osnovala sestra Antonija Lampel. I vidite, Franciska Antonija Lampel. I taj franjevački duh iz Graca se jednostavno nekako lagano preselio u Sloveniju. 1864. godine su tada gore došle 4 sestre i među njima je bila odgovorna, dakle, tada je bio biskup Stepišnik, koji je bio radostan da su sestre došle u Sloveniju. I bila je Margareta Puher, jedna od njih koja je preuzela nekako jednu odgovornost sad na novom teritoriju, na novom području u Sloveniji. I sestre su, dakle, toliko lijepo gore radile u Sloveniji, posebno su se brinule za odgoj ženske mladeži, za djecu koja su u sirotištu, koje su ugroženi i tako. S obzirom da u to vrijeme u Hercegovini Hercegovina je bila bogata Bogom, ali nije bila bogata materijalno. I tada je biskup Fra Paškal Bucunić interesirao se koje bi to sestre mogle pogledati milosrdno na ovu našu hercegovačku mladež, na naše djevojke koje nisu pohađale škole, na djecu koja su bila siromašna i nisu mogli ići na jedno obrazovanje. I on je tada smislio kako bi on to želio da dođu jedne sestre, on bi otvorio sirotište i da sestre lagano počnu tu, s obzirom da je bio i sam Franjevac, imao je toga franjevačkog duha u sebi. On je tada pozvao sestre iz Maribora, gdje je već bila tada družba, dakle već je bila zajednica čvrsta, samostalna, koja se odvojila od Graca i tako. Tada sestre naše u Sloveniji, one su razmišljale, pa kako će, to je, dakle, područje trusno, tu su, dakle, tri vjere, tu su muslimani, oni kažu muslimani gospoduju, tu su pravoslavci, manjina su katolici, kako će se naše sestre snaći u toj novoj sredini? I one su nekako dopustile da odgovor, na konačni odgovor traje skoro 2 godine. A uvjerena sam da su tada sestre puno u Sloveniji molile da Bog pokaže je li to njihovo novo polje rada, jedna nova njihova misijska postaja. I u istinu, dakle, 1899. godine dolaze prve tri sestre iz Slovenije ovdje kod nas u Mostar, baš su ovdje došle i kao odgovorna je bila, dakle, sestra Gertruda Neuwirth, ona je pokopana tu kod nas. Poslije toga su dolazile i druge sestre iz Slovenije, pomagale, vidjeli su kako zapravo ovaj katolički narod ovdje i druge vjere, gledajući, neobične su im bile te sestre, tako spontane, jednostavne, pune vedrine, pune života, pune duha Božijega, onda su prihvatili su je. A naše djevojke, gledajući sestre, same su rađale su se nova zvanja. Željeli su i one biti, dakle, ko što su te sestre koje su radile tada u sirotištu. Biskup Busan će odmah darovao ovdje kuću sa dvorištem, pa jednu kuću u Nevesinju. Poslije toga zemljište dao je u Bijelom polju Potocima dolje kod Mostara i kad je on 1910. umro, on je sve to ostavio za sestre. A onda su sestre nastavile raditi. Mnoge mlade djevojke su se javljale
da budu i one Franjevke. S obzirom da mi nismo imali te mogućnosti, naša je dakle kuća ona, od matica je gore bila u Mariboru, pa su naše djevojke odavde išle u Sloveniju. Dakle, vidite kako je to povezanost, kako je to nešto lijepo, kao teklo, ta milost Božja. Djevojke su naše išle u Sloveniju na redovničku formaciju i bile su gore u novicijatu i poslije novicijata neke su se vraćale doma, a druge su, neke su i ostajale. I onda su u tome razmišljala kako bi bilo dobro, s obzirom da se već ima brojne su djevojke iz Hercegovine koje postaju sestre Franje, koje primaju zavjete, redovničko djelo, da bi ovdje bio novicijat, da bi ovdje bila ta jedna redovnička formacija, što je se dogodilo, dakle, 1923. godine, tada smo imali svoj novicijat, da bi 1932. imali svoju provinciju. Dakle, mi smo se na jedan način odvojili od Slovenije, ali smo ostali uvezani. Dakle, to ono jedan duh, onda se tu ne može razdvojiti. Mi smo, dakle, jedno pravo, jedno u Isusu Kristu, one rade gore, mi ovdje, ali uvijek smo ostale povezane. I recimo, te godine, 1932. mi smo već imali 8 kuće, imali smo 70, preko 70 sestara. Zamislite kako je to išlo brzo. Kad Bog daje, kad Bog sije, a mi smo otvoreni i prijemamo Božju riječ, onda ne može biti već ovako plodno i lijepo. Što tako, prije ste napomenuli bogatstvo. Ja vjerovatno je duhovno bogatstvo više vredi nego materijalno. Da, pa mi smo to puno puta kroz našu povijest iskusili, da je naše bogatstvo Bog i naše utočište, naša sigurnost je u Bogu. Jer mi smo i posle Prvog svjetskog rata, kad nam je izgorilo sirotište u Bijelom polju Potocima, naše su sestre išle prositi. Nisu sestre prosile za sebe, već su prosile za onu siromašnu djecu koja se ostala gladna. I nije bilo lako sestama, ali su bile ponizne, bile su kao Sveti Franjo. Željeli su, ma neka budu i pogažene samo za dobro brata čovjeka. Ništa im to nije smetalo. A poslije onda, između Prvog i Drugog svjetskog rata, bio jedan procvat provincije. Puno mladih zvanja, kuće se nove otvarale, zabavišta, škole, stručne ženske škole. Dakle, sestre su bile u punom jeku na svakom području. A onda kad je došao Drugi svjetski rat i poslije Drugog svjetskog rata, oni koji nisu ljubili Isusa, koji nisu željeli ljubav prema onima koji misle drugčije, oni su nas htjeli sasjeći. Pa su nam oduzeli sve kuće, oduzeli nam škole. Dakle, mlade sestre smo morali da budu privremeno kod kuće, više novicijata nije bilo. Nisu nas mogli sasjeći, zato što naše bogatstvo nije bilo u njihovim rukama, nego je bilo u Božjem srcu. I ono gdje smo mi uvijek bile sigurno i oslanjala se, to je bio Bog i draga Gospa. I tek 1954. mi ponovno primamo djevojke da ulaze u novicija, da se pripremaju za ovaj poziv. A mlade sestre koje su bile kod kuće u tom vremenu, koje su morale biti poslane kućama jer nije bilo mogućnosti da žive kod nas, one su nastavile živjeti taj život kojeg su primile u zajednici i molile da ponovno zajednica živi. I mi smo znali tko će protiv nas ako je Bog za nas. I tako je to i do dana danas. Evo, i vidite, i ova kuća ovdje gdje se mi danas nalazimo, to je bila prva kuća u kojoj su naše sestre došle iz Slovenije. I evo, nakon 63 godine, da se ponovno je sjedište, naše provincijalno sjedište, opet u ovoj kući. Kako to nekako Bog sve okreće? Samo evo, treba strpljenja i Bogu hvala da su naše sestre imale strpljenja, da su imale puno molitve. Da je bilo, molitva je bila ono što je snažila, što je zračila, što je pomagala da se održimo na nogama. I evo danas mi smo tu, ponovno, poslije ovoga domovinskog rata, opet nam je srušeno Bijelo polje, tamo gdje je bilo 50 godina, gdje je bilo, dakle, gdje su izrastala nova redovnička zvanja, gdje su djevojke, i ja sam sama tu bila u poslaturi, kandaturi, novicijatu, i recimo odjedanput sve je to srušeno, to ćete možda vidjeti, te zidine, ali te zidine koje su srušene, koje je mržnja, koje je srušila
U ti su zidovi puni molitve, pune žrtve, pune radosti i smijeha koje se događalo. Zato je izniklo novo znanje u obliku jednog broda i naš novi samostan, zahvaljujući dobročiniteljima, dobrih ljudi koji su nam pomogli da se sagradi. Dakle, taj novi samostan u obliku broda. Idemo, more, plovimo, nosimo zastavu Kristovu, bez obzira kako valor je bilo. Ako nas opet sruše, idemo opet naprijed jer Bog je s nama. Ovdje se vidi da je Bog velik, ako damo Boga na prvo mjesto s ovome životu, se svakako se sve stavi na pravo mjesto. Sada bih vas zamolio da nam ukratko predstavite vašu utemeljiteljicu. Da, evo, dakle, mi smo, kako već to rekao, došli smo iz Slovenije, dakle, sestra Gertruda Neuwirth, ona je bila ta koja je tu započela sa još dvije sestre koje su došle iz Slovenije. I evo, ovo sve što sam ispričala, nekako to je išlo u tom pravcu. Ona je, taj duh kojega je, dakle, franjevački duh iz Slovenije, bilo joj lako to ovdje usaditi, posijati, jer je već bilo tlo tako, da duh jednostavnosti, poniznosti, franjevaštva, radosti. Znate, tako je trebala ta radost i ta jednostavnost donijeti u taj svijet koji je bio pun Boga. I samo im kazati, ne bojte se, evo, crkva Kristova živi, idemo naprijed. I sestra Gertruda i druge sestre, naše starije sestre su o njima vrlo lijepo pričale jer su im davale primjer života. Koji smo mi danas, evo, novi izdanci, ja sam već i u godinama, ali naše nove mladice, one proučavaju našu povijest. Njih naše odgojiteljice uče o tome i one vide gdje je ta snaga od prvih sestara pa do nas danas. Sa nama su tudi mlađi gledalci, pa bi možda za djevojke bilo interesantno pitanje. Kako djevojka može stupiti u vaš red? Kada dobije redovničko djelo? Kakav je početni odgoj, novicijat, doživjetni zavjeti? Dakle, to traje. Kad se djevojka zatraži, najprije kad djevojka traži da bi došla kod nas u samostan, onda suđe u njezinu obitelj, da se susretne sa obitelji, jer sad oni postaju jedna naša nova obitelj preko te djevojke i kandidatura traje godinu dana, pa onda ima, ako treba i duže, zavisi ako djevojka ide u školu. Ali postulatura je godinu dana i novicijat je godinu dana, a onda između novicijata, dakle, nakon 6 godina polažu se doživotni zavjeti. E, vidite, to vrijeme redovničke formacije posebne te postulature i onda ulaska u novicijat, dakle, i sam je novicijat, to je posebno razdoblje gdje djevojke se suočavaju najprije sa samom sobom, pročišćavaju svoje zvanje, je li Bog je pozvao mene, je li ovo moje mjesto da vidi, da upozna sebe, da upozna također i zajednicu, da upozna sestre s kojima živi, počeći od svojih kolegica, da vidi svoj odnos s njima, što se u njezinom srcu događa u njihovim međusobnim odnosima, jer to se sutra prelazi u život zajednice. Onda upoznavanje života je pravila naše zajednice, naše družbe, svetog Franje, crkvene dokumente. Dakle, redovničke zavjete, to je jedno razdoblje vrlo važno na početku redovničkog života. Kada djevojka, ako djevojka osjeti, kao što imali smo slučajeva, kaže prelijepo, ovo je poziv i moj poziv i prihvaćam ovaj dar posvećenja, ali čini mi se da bih trebala ja ići u jednu, možda jednu drugu zajednicu, kao što smo imali slučaj da ode u zatvoreni samostan. Tu je primjera prve, tako ćemo reći, nekako prve zrake toga redovničkog zajedničkog života, ali osjetila je da bi trebalo nešto kontemplativnije. Mi imamo i akciju i kontemplaciju. I radimo i molimo. Molitvu pretvaramo u naš rad. I rad prelijevamo u molitvu da nam je Bog blagoslovi. Ona ide jednim drugim putem. Mi to prihvaćamo i zahvalni smo Bogu, jer Bog se poslužio s nama da netko nađe svoj put. A onda poslije prvih zavjeta, djevojke su, dakle, to se zove juniorat, i one su, i za njih ima njihova odgojiteljica koja ih prati, one su na terenu sa drugim sestrama ili u našoj kući ili su na terenu po župama gdje naše sestre djeluju. U svakom slučaju, jedno upoznavanje sebe, svoje vjere, svog redovničkog poziva, svoje zajednice, svoje crkve. Dakle,
tu je bitno i smatram da djevojke koje prođu kroz to temeljito, da su sretne i to vidimo. To vidimo one koje su prošle kroz jedan takav život svjesno. Ne da ih odgojiteljica kaže tako, ali kada ona to osjeti u svojoj nutrini, kada ona to u sebi doživi, to je moje, to je ono što mi je Bog dao, onda ništa nije teško. I onda ona ide i žarava tu ljubav Božiju i žarava tu radost tamo gdje ona dolazi. I onda mladi ljudi gledaju, jer mladi ljudi danas traže svjedoke vjere, traže svjedoke života. Onoga kojega je Bog tako zamislio, samo često puta oni zalutaju, ne znaju gdje. A kad susretnu sestre i kad su u komunikaciji, u radu sa njima, onda otkrivaju prave vrednote. I naravno i mi kao zajednica smo često na koljenima da budemo živi svjedoci. Bez presvetog sakramenta i molitve i žrtve, teško. Ali Bogu hvala da imamo snage duhovne da tako živimo i da možemo ići naprijed. Ste tako lijepo kazali, vjerovatno imate sa djevojkama dosta iskustva. Ja znam da riječi svećenika, redovnika, redovnice može bilo koga i mi nikad ne znamo nagovoriti. Možda koji put za mlađe djevojke kako, ili momke, kako čuti Božji glas da ga Bog zove u duhovno zvanje? Da, ovako, mi prakticiramo u našoj zajednici da imamo dakle, seminare za djevojke, onda uključene su sestre u Framu, to znači Franjevačka mladež, gdje su uključeni i dečki i djevojke. Onda imamo otvorena vrata kad ih pozivamo djevojke kod nas da dolaze, da upoznaju naš život. I svakodnevni susreti, sve se rade u školama, predaju vjeronauk, rade u bolnicama, rade na fakultetima. Dakle, prisutni smo u svim tim, u dječjim vrtićima, od malih nogu, od dječjeg vrtića sestra je prisutna. I dakle, kad tako započne se sa malim djetetom, ide se, raste se, druga kad sestra ga dočeka u školi, treća u srednjoj školi ili svećenik i to, onda je to jedan rast. Ali smatram ono bitno, da je važno ta obiteljska atmosfera, obiteljska duhovna klima. S mladima je puno, čini mi se, lakše i jest lakše kad oni imaju zdrave korijene u obitelji. Onda oni već kao da nastavljaju to, a neka se dogodi baš direktni poziv s neba od djevojke koja nije iz takve obitelji, da je baš nju Bog pozove, gdje su možda bili, koji nisu bili vjerni toliko Bogu i crkvi i tako, ali baš nju Bog pozove. I ona se odazove sa svim žarom svjedoči, ali to je onda poruka. Vidite, u mojoj obitelji nije bilo tako. Kako me je Bog pozvao, kako je Božji poziv velik. Onda, to je jedno svjedočanstvo života. Dakle, na razne načine. Evo i lekcija od vina, čitanje Božje riječi, gdje nam dolaze laici, gdje se oni, evo i ovdje u ovoj kući u Mostaru, imamo cjelodnevno klanjanje presvetom sakramentu, po cijeli dan. I ne samo da su tu, pardon, ne samo da sestre tu dolaze na klanjanje, svak mijenjaju se po sad, dolaze i laici, dolaze civili, dolaze djevojke koje su ovdje u internatu našemu, dolaze, klanjaju se Isusu, ostanu u tišini. Zamislite koja je to, kakva je to jedna lijepa oaza ljudi u ovome gradu gdje se čuje i sa džamije, sa minareta, kako muslimani slave Boga, kako sa zvona pravoslavne crkve, a oni dolaze ovdje u ovu tišinu, u mir da se susretnu sa svojim Bogom. To je dar. To su sve načini, evo, na koje danas sestre stvarno pružaju te sve mogućnosti da se Božja riječ širi, da evanđelje živi. Predstavite nam apostolat sestara. Evo, već sam malo o tome govorila, dakle, da radimo u dječjim vrtićima, zabavištima, imamo svoja dva dječja vrtića, to je u Kiseljaku, dječji vrtić Svetog Frajanje i u Bijelom polju, dječji vrtić Sveta Klara. A imamo, rade sestri u drugim vrtićima, u recimo u Majčnom selu, radimo sa djecom u sirotištima. U sirotište u Majčno selo, brinemo, vodimo skrb i brigu i za djevojke trudnice i zlostavljane žene u udruzi Majka Krispina, sa majka izostavljane sa djecom. Radimo, vidite, otvorili smo internat za djevojku studentice. Dakle, onda radimo po bolnicama, u školama,
na fakultetima. I osim, radimo po župama, predajemo vjernauku u kućanstvu, naše orguljašice, sviračice, katehistice. Dolje, recimo, kod nas u Međugorju ono nešto što je lijepo, što čini mi se da nas to tako povezuje sa cijelim svijetom, pravimo hostije. I hostije dolaze kupovati, s obzirom da je Međugorje praktično postalo na jedan način tako bitno središte u našoj crkvi, u ovom svijetu. Ljudi sa svih strane, svih zemalja i kontinenta dolaze i kupuju te hostije. I te hostije koje se rade rukama naših sestara, postaju živo tijelo Kristovo na oltaru u Americi, u Južnoj Americi, u Njemačkoj, Francuskoj, Sloveniji, ne znam gdje. Vidite kako se Bog to poslužuje. Posluži sa, evo, sa sestama kad smo otvorene za Božju milost. Isto tako, evo, i sestre sudjeluju u raznim ovim religijskim, vjerskim emisijama i često puta se susretne na televiziji i tako. Mada mi pokušavamo nekako da to bude što tiše, želimo da to bude ono po franjevački. Isto tako kad ste me pozvali, pa rekla sam, Bože, pa šta ću ja to govoriti, pa Sveti Franjo, šta bi to ti govorio? Ali evo, onda opet prihvatiš, Bože, nek se vrši volja tvoja. I vjerujem tako, većina mojih sestara, tamo gdje se ona nađe, i da na taj način reagira, tako smo odgojeni. Prije ste nam pojemili, Međugorje se poznaje pod velikim i plodovim. Kako vi vidite Međugorje? Ukratko. Ovako, moje osobno iskustvo, ja sam sa Međugorjem povezana od prvih dana. Poslije moga studija u Rimu, došla sam u domovinu i tada su me tražili da donijem pomoć jer je puno Talijana već bilo tu došlo radi jezika. I moje osobno iskustvo, ja mogu reći ovo. Međugorje je nebo u malom. Što to znači nebo? Nebo je tamo gdje se moli, gdje se ispovijeda, gdje se primaju sakramenti, gdje se slavi Bog, gdje se klanja Isusu presvetom oltarskom sakramentu. Nebo je tamo kada drugoga čovjeka gledaš lijepim očima, o njemu pozitivno razmišljaš. Ako vidiš njegovu suzu, pokušaš je obrisati, približiš mu se, ojačaš ga, stvoriš jedno Božije prijateljstvo. Za mene je Međugorje to. Hvala vam za ovo svjedočanstvo. Gdje sve sestre dobivaju, u vašoj zemlji pa i u svijetu? Pa ovako, mi smo evo jedna zajednica, dakle ovdje u Hercegovini, smo u Hercegovini, imamo sestre u Bosni, onda imamo sestre u Hrvatskoj, sestre u Švicarskoj, Njemačkoj, Italiji, Sjevernoj Americi. Vidite kako smo nekako, razišli smo se po svijetu. Ali sve nas sveže ono ovdje, sve naše sestre, i one iz Sjeverne Amerike, i one iz Italije, i one iz Njemačke, iz Švicarske, iz Hrvatske, mi svi ovdje dolazimo. Susrećemo se na duhovnim vježbama koje imamo u Potocima, u Bijelom polju tu, na domak Mostara, i zajedno provodimo dane molitve, dane posta, dane pokajanja, dane jedne duhovne, intenzivne, te privrženosti jedna drugoj i Bogu. I smatram da ni jedna sestra koja se nalazi van ovoga okružja našega ovdje nije sama, jer mi smo povezani jedni s drugima. Primijetili da ste sestre bliske ljudima, djeci. Kako vam to uspijeva? Pa ja bih se opet vratila, to su darovi. Kao što neka sestra, recimo, ima dar za glazbu. Druga sestra ima dar možda da pripremi neki lijepi kolač, ručak i ne znam, to je. I to, recimo, treća sestra ima dar da nešto napiše. Četvrta sestra ima dar baš kad pokuca siromah na vrata, da mu otvori, da ga primi. A onda ima i one druge sestre koje imaju baš dar, evo, prema djeci, prema tim ugroženima, u konkretnim njihovim problemima. Tamo dijete koje je poteklo iz obitelji, gdje je razrušena obitelj, gdje je tata alkoholičar, gdje je majka od previšega, višeg tog napora postala psihički labilna. Tu su sestre uđu. Ili djevojka koja je trudna. Bogu hvala zahvaljujući vjerskom odgoju u obitelji kojega ne abortira dijete. Jako liječnici kažu da je to normalno, pogotovo iz početka.
da nije život, da nije dijete. Tu sestre isto ulaze. Podižu te djevojke, pokušavaju zaštititi ih i pomoći im da to dijete dođe na svijet. Ili majke koje su dođu često puta jadne u jednom poniženom stanju, da im se vrati dostojanstvo. Dostojanstvo žene, dostojanstvo majke. Ili djevojke koje su ovisne o drogi, o alkoholu. I Bog to zna u kojim još sve situacijama koje ne govore se glasno. To sestra često puta sva ta svoja pregaranja, sve te svoje žrtve nekako sačuvaju kao jedan dragocjeni biser za kojeg samo Bog zna. To je ta franjevačka jednostavnost i poniznost. Prije par godina sam bio u majčinom selu, a vjerovatno je majčino selo, ovo sirotišće, djeca koje dolaze, vjerovatno su to i plodovi Međugorja. Pa da, tako je to bilo na početku. Pokojni fra Slavko Barbarić je po nadahnuću, vjerujem, Majke Božije, Duha Svetoga, evo, da bi se, jer je tada ono bilo poslije rata ovog našeg domovinskog, gdje su djeca mahom ostala tako ugrožena, posebno iz Bosne, i dolazili su u Međugorje, i tada su naše sestre započele raditi u privatnoj kući i onda je lagano se otvorilo to majčino selo, zahvaljujući dobrim ljudima s izvana, koji su napravili ono kuće i stvorilo se jedno selo. I tada su u početku bile 4 kuće i mi smo sve tu započela raditi. Ali fra Slavko išla dalje i rekao, ova djeca koja su već izranjena, trebamo im stvoriti jednu mogućnost se druže s drugom djecom. I tako je otvoren i dječji vrtić koji ima oko 130 djece. Tako da su naša djeca iz sirotišta išla u dječji vrtić sa drugom djecom iz Međugorja. Oni koji su išli, trebali ići u školu, išli su u školu, tako da su bile, dakle, družili se sa djecom koja nisu bila iz traumatiziranih, dakle, sredina. I tu svi, vjerujem, i to je plod Međugorja sigurno, kao i evo i kasnije kuća Milosrdni Otac, gdje je za ovisnike, pa i za, tamo su bile za početku isto i te djevojke trudnice, zlostavljane žene, djevojke koje su imale majke probleme sa drogom, pa su se pripremale za zajednicu Čenakolo sestre Elvire. Šta bi vi rekli o franjevačkoj duhovnosti? Pa nešto ste kazali, ali... Pa ovako, ja mislim da je franjevačka duhovnost, vidite, kad su naše sestre došle ovdje u Hercegovinu iz Maribora i Slovenije, čini mi se, u onom vremenu one su odgovorile na najbolje mogući način. Danas sestre isto traže nove putove, dakle, za franjevačku duhovnost, ulazak u obitelji, među mlade, u škole. I ta franjevačka duhovnost je jako bitna, jer dolaze nam nove generacije, ovi vjetrovi koji dolaze sa zapada, televizija, mass medije, koji su jednostavno šire tako nekakvih pesimističnih situacija koje naše mlade, oni su mladi i nisu kadri biti čvrsti, biti stabilni. E tu ta franjevačka duhovnost da uđe među nje i u kafić tamo i da djevojke pričaju i mladići da svećenicima pričaju što se to tamo događa, kako, dakle, da su svim porama tako da ta naša mladost ne bude kao trska koju vjetar ljulja kako hoće, već da budu čvrsti, jer trebamo čvrsti, jaki mladića i djevojaka, kako svećenika i sestara, tako još i obitelji, jer trebaju nam zdrave i čvrste obitelji. I mislim da su tu, baš da je tu Franjo negdje prisutan u svim tim, pa i ondje gdje možda pomislimo kako tu ne treba, jer imaju lijepu kuću, imaju sve okoliš, možda najviše tu treba ući franjevačka duša i unijeti tu jednostavnost, jer nije to bogatstvo, već je bogatstvo Bog. Seminari duhovne obnove potrebne mladima, pa i nama odraslima. O, kako ne. Kako ne. I to je lijepo. Vidim da naše sestre to rade. Sestre rade, imaju nekoliko turnusa godišnje i uvijek su posjećeni. Posjećeni turnusi, dakle, djevojaka koji dolaze na seminare, to je petak, popodne, subota i nedjeljno završavaju. I to je baš lijepo. I smatram da je to jako potrebno. Ne samo ovako, već i u župama. Da bi isto to trebaju župama za te mlade. Znam da ima župa koje imaju baš svetu misu za mlade. Onda kad dođete na tu misu, to je puna crkva mladi koji sviraju, pjevaju, slave Boga, sveta misa. To je nešto lijepo. Posebno su jaka vremena advenat i korizma.
tu su nekako, tu mladi naši osjećaj, i onda kad su, recimo kad je Velika Gospa, to je kad mladi za Uskrs, onda svi smo nekako ide, ispovijeda se, oslobađa se grijeha. A mislim da puno pomažu ovi duhovni seminari i susreti. Često vas slušamo kod nas u Sloveniji, vas i vaše suradnice na Radio Mir Međugorje. Primijetio sam emisiju Živo vrelo, spomeni se da svetkuješ Dan Gospodnji i druge. Možda li nam rekli koju riječ, i vrlo sam počešćen i radosno što vas mogu gostiti. Nećemo moći svih gledatelja koji su želi da vas pozdravim, ali u ime svih vas prav srdačno pozdravim. E, hvala lijepa. Ja isto pozdravim te dragi prijatelji u Sloveniji, koje poznajem i svećenike i te mlade. Imali smo recimo jednu djevojku, ona se zvala Janja, sigurno mogu da će ona to gledati, udala je se, dobila je dijete, koja je kao studentica kod nas bila i došla je da živjela s nama mjesec dana i htjela je napisati svoj diplomski rad upravo, recimo, evo, na radu sestara Franjevke. Sada bih vas molio za ove emisije što pripremate na Radio Mir Međugorje. Evo, sami početak kada je započeo rad, kada je rad Mira Međugorja, radija našega, tada su me pozvali da vodim tu emisiju, i jesam, i tu sam prisutna, dakle pravim komentare za nedjelju, subotom je se emisija, nedjeljom je repriza, pravim biblijska, nedjeljna liturgijska čitanja, uvod i zaključak, onda komentari, uvijek nekog svećenika pozovem. Naime, te emisije su mene isto obogaćuju, jer ja sam završila i teologiju u Zagrebu, tako da nekako na jedan način to još mogu, evo, još dakle prenijeti, da budem baš u duhu toga, svoje vjere, još više i teologije naše crkve i tako. Živo vrelo, pa da, sudjelujem u emisiji, često me zovu i tako, tu sam prisutna, sam kao vanjski suradnik na Radio Međugorje, i znam da ljudi često reagiraju i zovu me ili kad imam nekakve intervjue i tako. Ali to nije bitno, to nije ništa moje. Ako ja ne znam poslije emisije što sam govorila, dakle, to nije moje, to je Božje, to je Bog nadahnuo. I ono što radim prije svake emisije, molim se, Bože, neka tvoja riječ bude, ne moja, jer ja sam siromašna, ja ne znam. Ali Bog zna, ako treba da se posluže sa mojim neznanjem, hvala ti Bože, evo ja sam spremna. I tako je to i na Radio Međugorje. Radio Mir Međugorje moram vam počitati Sloveniji i pratiti putem kabelskog sustava. Možda kako vi vidite Radio Mir Međugorje? Pa ovako, ja uvijek kažem, kako je, to je glasnik mira. On je glasnik, glasnik radosne vijesti. I nadam se da Radio Međugorje uvijek šalje vrlo pozitivne vibracije u duše onih koji slušaju Radio Međugorje. Zapravo svi sudionici na Radio Međugorje to žele. I nadam se da taj radio ulazi i u vaše slovenske kuće, domove. Cijenjeni slušatelji, Sveta Majka Terezija svojim sestrama u molitvi je govorila, a to se odnosi i na nas u ovom našem vremenu. Započnite i završite dan s molitvom. Ako vam je teško moliti, recite: Dođi duše sveti, vodi me, štiti me, očisti moje misli da mogu moliti. Zavolite molitvu. Tijekom dana osluškujte potrebu za molitvom i potrudite se moliti. Želite li dobro moliti, morate moliti sve više. Uvijek možete moliti u svakom trenutku, na svakom mjestu. Nije nužno biti u kapeli ili u crkvi. Možete biti iscrpljeni od rada i ubijati se od posla. Ali ako vam rad nije prožet ljubavlju, potpuno je nekoristan. Raditi bez ljubavi znači robovati. Neke osobe ne mole, nemaju vremena i to opravdavaju brzim ritmom života. To je nemoguće. Molitva ne traži da prekinemo posao, već da ga nastavimo kao da je molitva. Rad ne sprečava molitvu i molitva ne sprečava rad. Dostatno je samo uputiti svoje misli Bogu. Volim te, Bože. Vjerujem ti. Trebam te.
Sitnice poput takvih čudne su molitve. Govorite direktno Bogu. Jednostavno razgovarajte. Recite mu sve, govorite mu, on je naš otac. Moramo imati povjerenja, moramo ga voljeti, vjerovati mu i raditi za njega. I ako molimo, dobit ćemo sve odgovore. Pomažimo jedni drugima u molitvi. Ispraznimo um. Ne recitirajmo dugačke i razvučene molitve, već kratke i pune ljubavi. Molimo za one koji ne znaju moliti. I nemojmo zaboraviti, želimo li ljubiti, moramo moliti. Volim te, Bože, vjerujem ti, trebam te. Amen. S ovom porukom naše drage svetice Majke Terezije, dragi slušatelji, završavamo emisiju Spomeni se da svetkuješ dan gospodnji. Da nam ovaj dan i cijeli nadolazeći tjedan budu protkani duhom molitve i zahvaljivanja, od srca žele sudionici ove emisije. Svetopisanske tekstove čitala je sestra Vesna Glavota. Kratku homiliju putio nam je Frante Pranjić. Glazbeni odabir i tonski zapis realizirao je Ante Jerković. Emisiju uredila i vodila sestra Lidija Glavaš. Neka vas prati u ovom gospinu mjesecu Majke Božje zagovor. Sveta Lidija u godini 2014. dobili za svoj rad priznanje u Mostaru od Društva hrvatskih knjižnika. Možete reći uspomene na ove događaje? Da, pa evo, ja sam prije nekoliko godina, dakle, odabrali smo za člana, član sam Društva hrvatskih književnika Herceg Bosne. I 2014. kad sam primila tu nagradu, bilo mi je drago, naravno, kao čovjeku, bilo mi je drago, ali moram vidjeti da je to trajilo taj dan, jednostavno završeno. Ove godine u Solinu, dakle u Hrvatskoj, od 23. do 26. lipnja, dakle, bila je isto jedan susret, Hrvatska izvandomovinska lirika, dakle jedna udruga tih pjesnika koji žive u Americi, osnovane u New Yorku 2000. godine. I ove godine su, dakle, došli su u domovinu i 9 novih članova je, evo, postalo član te izvandomovinske, Hrvatske domovinske lirike, evo, među njima sam i ja. Ja stvarno ne znam kako sam ja tu dospjela. Ja sam slušala te ljude kako oni krasnoslove svoje pjesme bez da čitaju. Ja ne znam nijednu svoju pjesmu na pamet, nijednu poeziju svoju na pamet. I to je samo znak da to nije moje, već da je to nadahnuće, da je to odozga. Sada bih vas zamolio da nam predstavite ove knjige koje ste napisali. Da, pa jesam, napisala sam, evo, ja bih možda rado bih spomenula ovu dječju poeziju. Rado pišem za djecu i ima Nebo djetinjstva i Kao cijelo dječje srca. To je, dakle, to su baš djeci posvećeni ili Najljepša mama, sa slikama. Djeca me jako inspiriraju. Ima još jedna, dakle, mogla bi izići još jedna knjiga, ali evo čekam dan kad to bude, jer interesantno, ako ja, djeca me inspiriraju, ja napišem pjesmu, ako se nisam potpisala, ne znam da je moja pjesma. Dakle, djeca su praktično tu djecu, pjesmu spjevala, ja sam je samo stavila na papir. Dakle, to su darovi koji su, evo, to su neke knjige koje sam ja napisala, s obzirom da sam i na talijanskom studirala i onda sam za godinu A, B i C pisala sam komentare, dakle, evanđelje je cijelo, moj komentar na to evanđelje, a onda uvijek ima jedna završna molita od jedne sestre, klauzurne sestre iz Lokarna i Švicarske, sestra Sandra Künzli. Ona je dobila zvanje u Međugorju. Kad je imala 18 godina, došla sa svojom majkom, bila je kćerka bogate obitelji i opredijelila se za zatvoreni samostan. Već 25 godina živi u tom samostanu Lokarnu, u samostanu Svete Katarine. I kako sam se s njom povezala, onda ona uvijek napiše završnu molitvu na moj komentar za godinu A, B i C, dakle za liturgijsku godinu.
I to mi je nešto posebno. A onda pišem i poeziju za odrasle u knjizi Moje duše odjek, kako surađujem sa našim ognjištima, pa su manje više tu moji serijali i Velike biblijske žene. Evo, nešto sam napravila. Što sam napravila, ne znam. Zadnje je bilo moj križni put. Taj križni put sam, tu je dakle Križevac i ova moja žalosna gospa. Napisala sam ga poslije hodočašće u svijetu zemlju prije 3 godine, toliko sam doživjela to hodočašće u svijetu zemlju duboko, hodajući stopama dragoga gospodina. I napisala sam put križa, ali to je moje unutarnje, to je moja nutrina pisala i tako, evo. I druge takve stvari, ponešto napravim, nek se Bog proslavi. Točno tako, to ste lijepo kazali. Sada bih zamolio da nam koju poeziju i pročitate. Da, evo ja, ove godine, prošle godine bila godina posvećenog života. I tada su naši iz Zagreba tražili, recimo, da pjesnici, umjetnici, književnici, da mogu napisati, odnosno i poslati svoje slike koje umjetnici, jer poeziju, monodramu i tako. Ja sam tada poslala, dakle, jednu poeziju i jednu monodramu. Vjerujte da ja nisam očekivala da će to biti objavljeno, zato što ja uvijek skromno na to gledam. Ali Bog je to htio. Ja sam tada poslala jednu pjesmu svoju pred Svetohraništem. A ta moja pjesma će kazati najbolje o ono što ja živim i kako ja doživljavam sebe, kako doživljavam svoju vjeru, vjeru, moje uporište u Bogu. Evo, ja ću to pročitati. Pred Svetohraništem. Ti si tu, u samim njedrima tišine. A noć se raznježila jer zvijezde se smiješe. Ja te gledam i osluškujem tvoj prelijepi stih i opet ih tjedoh baciti jedan mali krik. Ali se posramih jer ti si svet i tih. U ovoj noći svatko sniva svoj san. Ja bdijem i čekam da se potrebi pretočim u novi dan. Vidim da te gora u svojoj skromnosti čeka. Ti je grliš kao najdraže svoje. Opa, ostaješ sam, a noć šušti. Kako je duboka ova tišina. U srcu mom kiši još nerođen je dan. A u mojim grudima tvoj disaj titra kao lahor zgore u rana ljetna jutra. Ostajem sama u tišini, u šutnji tvoje prisutnosti, radosti moja. I nikada svetije i ljepše, samo ti i ja to znam. Hvala lijepo. Koja od ovih knjiga je vama najbliska? Znam da su sve lijepe i dobre, ali koja bi vas potaknula? Pa svaka na svoj način. Ne bih mogla baš izabrati. Samo znam, kad mi je prva knjiga izišla, Znamen, dakle poezije, ozbiljna poezija, tada da sam bila jako uzbuđena, nekako mi je bilo lijepo i to, a kasnije kako je ovo dolazilo, čisto mi je bilo kao i normalno, nisam tome davala emocija. Znam da ste skromni. Kako vi vidite katoličke medije o ovo vrijeme? Da, katolički mediji danas su jako potrebni. Oni su na udaru jedna negativnog razmišljanja, osuđivanja. Jednostavno žele se marginalizirati, staviti ih i po strani. Ali će prve udarne vijesti, one negativne, biti na našim državnim programima, televizijama. I sada zamislite, kada dolazi, dakle, katolički mediji kada dolaze, kako su to dva sudara? I mi se ne smijemo tu zaustaviti. Moramo biti još snažniji i biti još jači, biti još uporniji. Dobro mora pobrijediti zlo, jer dobro je Bog. Dobro od Boga dolazi i s Bogom mi to možemo. I zato smatram i Bogu hvala da se što više rađa ovih duhovnih, religioznih, vjerskih programa, bilo u svijetu, bilo evo na našim prostorima. Sestra Lidija, budući da mnogo pišete, promišljate evanđelije, gospodine poruke, kako vi vidite
preko gospodinih poruka? Ovako, pravo da vam kažem, ja vjerujem da je Gospod prisutan. I u Međugorju i svugdje. Ljudi tu doživljavaju jednu posebnost. Ja sam iskusila puno ljudi koji govore kako je tu lijepo, kako dožive milost, kako dožive obraćenje, kako se susretnu sa svojim Bogom i sa sobom. Onda je to dobro. Onda to nije ništa loše. A ja osobno nisam svojim očima nikada vidjela. Puno puta sam bila na ukazanju. Ali u svom srcu svjedočim, puno puta sam doživjela prisutnost Majke Božije. U svojoj obitelji, ali je činjenica, kad me već pitate o Međugorju, da je to i da je to meni poseban doživljaj kad ja odem na brdo ukazanja, kada idem po onim stijenama koje su postale izlizane kao dragulje od bosonogih hodočasnika. Možda natopljena su naša brda molitvom. I to je dobro. I ja vjerujem da je to od Boga. Molitva, žrtva, post, sakrament, ispovjed, to je Božje. Ja tako to gledam. Da je to Božje djelo. Ali poštivam i stav naše crkve, katoličke crkve. Dakle, ništa se ne protivim tome. Ovo su moja osobna iskustva. I ja tu rado živim. Kad pogledamo križevac brdo kazivanja crkve Svetog Jakova, vidimo i dosta ljudi koji dolaze na ispovjed. To je milost. To je dakle, zamislite, recimo jedna profesorica, prijateljica moja Švicarske mi je rekla 40 godina se nisam ispovjedila. I došla je u Međugorje, nije se mislila ispovjediti. I bila je sa hodočasnicima, odjedan put me nešto samo gurnulo pred svećenika. I ja sam se ispovjedila i onda je, i došla je plačući i kaže, zamislite, 40 godina se nisam ispovjedila i mene kaže, i svećenik mi nije mi ništa prigovorio, nije galamio na mene. Pa ja sam rekla, svećenik je Isusov svećenik. Preko njega Isus te oslobađa, Isus te ozdravlja. I svećenici su stvarno jedan veliki dar našoj crkvi. Bogu hvala za dar svećeništva, za taj sveti sakramenat da ga imamo. Točno tako, ja bih naše gledatelje povabio da molio za svetost svećenika svojih najbližih. Vjerovatno, kad pogledamo, mlade imate veliko iskustvo, mislim, to što kažu mediji, vjerovatno, mladi nisu takšni, možda ima ih koji, ali veći dio je dobrih. Dobro je da dođu kad je festival mladih u Međugorje, kad je to svake godine 60.000 i više iz svih krajeva svijeta. Dragi moji prijatelji, ja kad ste vi namisli tada, taj tjedan dana, to je prvi tjedan u mjesecu kolovozu, tisuće mladih je na koljenima. Kad je pretvorba, to je taka tišina. Mladi su na koljenima i mole, klanjaju se. Kad je, dakle, klanjanje presvetom sakramentu, vi možete čuti ako naiđe ptica, čuješ njezin let, tolika je to tišina. Naši su mladi željni Boga. Moramo im dati, moramo im pomoći, ali moramo moliti za naše svećenike, evo i za vaše svećenike, znam da je kod vas možda i drugčija situacija, kod nas je crkva puna, kad svećenik iziđe na oltar, onda je to jedna milina da svjedoči, da govori, nije sve isto, imala se iskustva u drugim dijelovima gdje to nije tako, gdje svećenik iziđe na oltar i možda ima koju staricu i to, evo, mislim da moramo puno moliti za naše obitelji, za naše mlade, a posebno za naše svećenike. Da mogu izdržati i takve dane svoga svećenika, da su mladi svećenici koji su darovali svoj život crkvi za dobro svoga naroda i oni traže te svoje ovčice, traže ih, ne mogu, pobjegnu im, da nađu putove kako do njih doći, a isto tako da mladi budu otvoreni. Žao je vreme isto. Kad je treba završiti ovo lijepo, divno emisiju, što bi položili na srce našim gledateljima? Evo, ja bih se vratila na početke, kako su naši vidioci kazali, gospodina ukazanja u Međugorju. Zamislite, to je bilo vrijeme komunizma. Tada je vlak iz Slovenije, Ljubljana-Mostar, organizirali su Slovenci, da je došao vlak slovenskih vjernika u Međugorje. To je za nas bilo nezamislivo, jer mi smo ovdje uvijek na nekoj vjetrometini. I sjećam se dobro, tada su i dočekali autobusi, kolona autobusa je vozila slovenske hodočasnike u Međugorje. Ja sam tada rekla,
Ma kako ste snažni Slovenci, ma kako ste hrabri, ma Bog vas blagoslovio. Ja danas isto to kažem, kad je danas manje Slovenaca tu. Ma budite hrabri Slovenci u svojoj vjeri, Bog vas blagoslovio, Bog vas ljubi, ne bojte se, ohrabrite se, osnažite se, Božije srce vas ljubi. Danas posebno u ovom vremenu i naše mlade, vaše mlade i vaše obitelji i vašu crkvu. Budite snažni jer Božja ljubav bdije nad vama i Majka Marija vas ljubi. Hvala lijepo na ovim riječima. Jaz bi se u svoje ime, u ime naše televizije zahvalio i naših gledatelja i gledateljica za riječi, koje misli, koje ste podelili sa nama. Ja vjerujem da ćemo biti još dublje povezani u molitvi. Želim vam osobnog zdravlja i jednako i zajednici obiljeg Božjeg blagoslova i neka vas čuva nebeska Majka Marija. A ako dobri Bog da, ćemo možda po Božjoj providnosti se sresti na nebu. I srca hvala. Hvala lijepa i vama i pozdrav cijelim svim vašim slušateljima u Sloveniji i vašim gledateljima. Sve najbolje. Od gledatelja ćemo se posloviti iz Mostara sa Hvalim Isus i Marija, a od vas sestra Lidija sa Franjevićkom pozdravom, mir i dobro. Mir i dobro, pa će bene.